pozdrav svima, ja sam Toni Milun, dobrodošli na Instrukcije TV. Danas ćemo se upoznati s preostalim četverokutima koje ćemo obrađivati, a to su trapez i deltoid. Vidjet ćemo kako se računa površina trapeza, potom imat ćemo zadatak za učenike i roditelje i domaća zadaća. No krenimo prvo s nekim svojstvima četverokuta i pogledajmo. Primjer 1. Koje sličnosti, a koje razlike uočavate kod sljedećih četverokuta koji su ovdje prikazani? Prvi, zapravo prvo sličnosti. Imamo tri četverokuta. Dakle, četverokut je dio ravnine omeđen sa četiri dužine. Ima četiri vrha, svaki od njih ima četiri vrha, četiri dužine, četiri kuta. Zbroj kuteva u bilo kojem četverokutu je koliko? Alfa plus beta plus gama plus delta je 360 stupnjeva. To su sličnosti. Da vidimo razlike. Ovo je raznostranični četverokut. Nijedne dvije nasuprotne stranice nisu paralelne, nisu usporedne. Čini mi se da nisu ni jednake. To je to. Ovo bi trebao biti paralelogram, bar nam je cilj bio da bude. Znači, imamo dva para paralelnih, odnosno usporednih stranica. To su ove dvije i ove dvije. A što je ovo? E, ovo je trapez. Trapez ima jedan par usporednih stranica. Dakle, dvije stranice su usporedne, a ove preostale dvije nisu. Dakle, što se tiče usporednosti, evo, ovaj usporednosti stranica. Znači, ovaj četverokut ima dva para usporednih stranica i to je paralelogram. A ovaj četverokut koji ima samo jedan par usporednih je trapez. Ovaj ovdje nema ni jedan par usporednih stranica. I u drugom primjeru upoznat ćemo se malo pobliže sa svojstvima trapeza. Imamo nacrtan trapez ABCD. Trapez je četverokut koji ima dvije usporedne stranice, a ove druge dvije nisu usporedne. Jer da su i ove dvije usporedne, onda bismo imali paralelogram. Da vidimo kako se zovu te stranice. Ove dvije usporedne, odnosno paralelne stranice, nazivaju se osnovice. I one se najčešće označe slovima A i C. Ove preostale dvije koje nisu usporedne su krakovi. I njih označimo sa B i D. Tako da lijepo ide oznaka slovima obrnuto od kazaljke na satu, što se u matematici zove pozitivan smjer. A, B, C, D. To je to. Vidimo tu nešto piše srednjica. I kao što vidimo, što mislite, što bi ovdje bila srednjica? To je ova dužina koja spaja polovišta krakova. Pitanje je kolika je njena duljina? Razmislimo, vrlo je jednostavno. Kad u školi, recimo, pišete dva testa i iz jednog dobijete tri, a iz drugog dobijete pet, kolika će vam biti zaključna ocjena? Četiri. Najvjerojatnije četiri. Zašto? Zato što radimo prosjek. Zbrojimo 3 plus 5 i podijelimo s 2. Dobit ćemo 8 kroz 2, što je 4. Ako me zanima duljina srednjice koju možemo označiti slovom S, pogledajmo. Ona je kraća od jedne osnovice, a dulja je od druge. I točno je u sredini između njih, jer, kako smo rekli, spaja polovišta krakova. Znači da je njena duljina točno prosječna duljina između A i C. Kolika je njena duljina? Zbrojimo duljine osnovica i podijelimo s 2. To je srednjica. Što se tiče kuteva, zbroj kuteva u trapezu je 360 kao u svakom četverokutu. Alfa, beta, gama, delta. No postoji još nešto, a to je da su kutovi uz isti krak, postoji neko svojstvo. Sjetimo se kuteva uz presječnicu. Zamislimo, ovo smo učili još prošle godine. Ako imamo dva paralelna pravca koji prosječemo jednim, nekim drugim pravcem, trećim zapravo većim, kakvi su ovi kutevi uz presječnicu, uz ovaj pravac? Svi su ili jednaki, jednake veličine, ili im je zbroj 180. Ako je ova ovdje kut alfa, tada je ovaj kut također alfa, a ovaj je 180 minus alfa kao i ovaj. Isto tako i ovdje. Alfa, alfa. A ova preostala dva su 180 stupnjeva minus alfa. Pogledajmo sad ovo ovdje. Ako ovdje je kut alfa, ovdje je delta. Ili idemo to gledati s ove strane. Zamislimo da smo produžili našu osnovicu C, malo ću ja samo produžiti,
i osnovicu A i krak. Imamo li dva paralelna pravca koja su presječena jednom presječnicom? Znači, svi ovi kutovi ili su jednaki ili im je zbroj 180. Znači, kut beta imam tu, imam tu, tu i tu. A kut gama je tu, tu, tu i tu. Što znači da beta plus gama, jer ako je tu beta, beta plus gama daju 180 stupnjeva. To je jedno važno svojstvo za kuteve. Beta plus gama je 180, ali isto tako i alfa plus delta je 180 stupnjeva. To je važno svojstvo kod trapeze. Evo, upoznali smo neka osnovna svojstva trapeza. Još ćemo kroz zadatke koje ćemo rješavati u nastavku se upoznati s još više svojstava. A što je to jednakokračni trapez? To bi bio trapez koji ima jednake krakove, kao što i sama riječ kaže. I u tom slučaju stranice i duljine stranica ne moramo označavati A, B, C, D, nego možemo A, B, C, opet B. To je tako najčešće, tako da se istakne da su ovi krakovi jednaki. No to nije sve, onda to povlači još neke druge stvari za sobom. Recimo, već smo rekli da općenito za svaki trapez, znači zbroj kuteva uz isti krak je uvijek, znači alfa plus delta je 180 stupnjeva. Tako je i beta i gamma. Međutim, kod trapeza imamo još nešto, a to je da su kutovi uz istu osnovicu jednaki. Alfa je jednako beta, ali također je i gamma jednak delta. I još što se tiče dijagonala. Općenito u trapezu dijagonale ne moraju biti jednake. Nacrtajte samostalno neki trapez koji nije jednakokračan, znači da su krakovi različite duljine. Povucite dijagonale, izmjerite i vidjet ćete da neće biti jednake. Ali ako imamo jednakokračni trapez i nacrtamo dijagonale, dakle dužina koja spaja nasuprotne vrhove, BD i AC. Evo ga, vrhovi AC, druga dijagonala. Te dvije dijagonale su jednake duljine. Ako ih nazovemo sa D1 i D2, možemo reći da je D1 jednako D2 i onda se općenito kod jednakokračnog trapeza zove, možemo jednostavno reći D. Općenito, ako su dijagonale različite, kod paralelograma, romba, onda ih često nazivamo ili D1, D2 ili ih nazivamo sa E i F. A upoznat ćemo se i s još jednom vrstom četverokuta, a to je deltoid. Ako ste ikad puštali zmajeve, onda možete prepoznati da zmaj ima zapravo oblik deltoida. Deltoid je četverokut koji ima ne dvije nasuprotne stranice jednake, nego dvije susjedne stranice jednake. Dva para susjednih stranica jednake duljine. Znači, ako imamo deltoid A, B, C, D, ako ovu stranicu označimo sa A, duljinu ove stranice sa B, onda i ovu stranicu također možemo označiti slovom B, a ovu sa A. Svojstvo deltoida možemo uočiti kad nacrtamo njegove dijagonale. Kakve su međusobno dijagonale? One su međusobno okomite. Sjeku se pod kutem od 90 stupnjeva. Što se tiče kuteva, kut beta je jednak kutu uz vrh D, ako ga nazovemo delta. Znači, beta jednako je delta. Možemo još zamisliti deltoid kao da smo spojili dva jednakokračna trokuta. Pogledajmo trokut. D, B, C. Zanemarimo ovo dolje. Vidimo jednakokračni trokut čiji smo krakove označili sa B. A ako zanemarimo gornji dio, vidimo trokut A, B, D. Samo što on stoji naopako od onoga kako smo mi uobičajeno naučili crtati. Osnovica mu je dužina DB, odnosno to će biti dijagonala E ovog puta, a krakove smo označili sa slovom A. Evo, to su neka osnovna svojstva deltoida. A vama sada, za samostalni rad, zadatak za učenike i roditelje sljedeći. Da navedete sličnosti i razlike kvadrata, romba i deltoida. Rečete mi o duljinama stranica, kutevi, dijagonale. Evo, te tri stvari. Vidimo se u nastavku.